Da je život uz hrvatsko-slovensku granicu neposredno uz rijeku Kupu vrlo lijep, složit će se stanovnici Broda na Kupi. Ipak on u posljednje vrijeme donosi gotovo svakodnevne susrete s migrantima. Ovi koji se bave tim švercom, to nisu ni ljudi sami krivi, oni ga dopeljaju i tu ga istovari, reče tu si u Sloveniji. I onda oni idu tu preko Kupe, ne znaju kud. Neki završe, svašta je bilo i u Kupi, su nastradali. Na ovom su području doznajemo susreti s migrantima vrlo česti. Gotovo svakodnevno se ovdje uočavaju grupe migranata koji pokušavaju preći Kupu, šengensku granicu. No međutim, naša policija vrlo učinkovito kao i slovenska svoj posao odrađuju. Na svojem putu u bolji život migranti ne prezaju ni od niskih temperatura. Mislim da će dolaskom zime i hladnijih vremena i Kupe koja je dosta i sada povišena biti manje te migracije, no međutim događa se da oni idu i dalje. Unatoč čestim susretima neugodnih iskustava na sreću ovdje nije bilo. Međutim, kod mještana se uvukao nemir. Sam si u kući, dobro, kod nas sam, ja sam žena, pa je sin i nevesta dole. Je drugčije, i pasa imamo, i životinje oko kuće, pa je drugo ovo. Ali oni koji su ljudi sami, starci, znate kako se osjećaju, da to nije lagodno. Da situacija ipak nije toliko alarmantna, mišljenje je delnički gradonačelnik. Mi smo u gotovo svako tjednim kontaktima s policijom, uvjeravaju nas da je stanje bolje nego što je bilo. Ne niječu da migranata nema, njih ima. Ima ih nešto manje po njihovoj procjeni nego što ih je bilo. Pripadnici policije daju sve od sebe da ublaže ovaj problem. Međutim, naglašava gradonačelnik, u strahu su velike oči, pa mještani sve češće zbog predrasuda strane turiste zamjenjuju za migrante.